Pozdrav svima, evo ovaj video je napravljen, kreiran tično toliko da vam prikažem kako radi moj novi plugin za indeksaciju i za backlinkove. Znači evo moja nova stranica, znači Paid Social Media Jobs Review, to je moja nova stranica, znači radi se o kako biti plaćen za rad na društvenim mrežama. Jedna druga stvar nije stvar ni toliko stranica, nego indeksacija. Znači idemo dalje. Neki su već pitali da je indeksacija, znači da page view da mi prikazuje spajdere i ostale stvari pod posjetitelje stranice. No to nije istina. Evo sad ću vam pokazati jedan primjer, znači Paid Social Media Jobs Review, to je moja ključna riječ. Statpress, znači statistika pokazuje, evo sad ću vam pokazati odmah kako to izgleda. Znači, tu je 20. april, evo, 386 page view, znači 19 spidera, feeds, visitors, znači cijela statistika je prikazana ovdje. Evo, recimo današnja statistika, još nije dan gotov, 19 spidera, 50 page view, 31 visitor. Samo prikazujem jednu glavnu statistiku. No, prikazat ću vam kako radi ABC 3000 backlink creator. Evo samo da ga otvori sekundicu, znači evo otvara ga. Evo ga, znači to je dashboard, to je znači affiliate panel. Tu pročitate šta sve ima, znači ima linkovi, evo tu su moji linkovi koji sam već i dodao. Znači imate opciju add new link. Jednostavno odaberete keyword, znači ključnu riječ, URL, znači adresu web stranice, kratki opis, broj kopija koji želite i ovdje znači upišite business, educational, entertainment, family i ostalo. I s tim da za svaku, evo sad ću kliknuti ovdje, za svaki klik koji napravite, na svaku opciju koju imate u ovom creatoru, ovom backlink creatoru, imate i besplatan, znači imate video u stvari kako on objašnjava, evo sad ću vam pokazati jedan kako on objašnjava kako se to sve u stvari radi, znači imate kratak opis kako se to sve radi, sad da to ne idemo, prekinut ću ovo, znači idemo, imate tools, prva bitna stvar je tu, znači alati, imate indekser, koliko kopija indeksera želite, imate setup, znači kliknut ću na setup, evo moj već stranica već upisana unutra i add new URL, ovo je bitno u stvari ovdje, znači svaki backlink koji se događa, znači koji postavite inače, on ne znači ništa ako nije indeksiran, znači backlink ko backlink ne predstavlja vama ništa dok on nije indeksiran, da bi se dogodilo u najkraćem mogućem roku, znači to je par sati, upišete ovdje URL, znači evo ovo su moji URL-ovi, znači moje adrese backlinkova koji su i indeksirani. I ovdje recimo napišite neki, kreirate neki YouTube i odmah automatski ubacite ovdje, znači upišite bez veze, sad pišem YouTube video unutra i on će vam u najkraćem mogućem roku biti indeksiran i vaš backlink će biti live, znači komplet. Dalje imate ping list, znači update, sad ću updateovati, sad ću imam veliku listu adresa za pingovanje bloga, ovdje je diagnostik, znači ovdje je komplet diagnostika stranice, onda imamo RSS submit, znači evo sve poslano na RSS feed, ovdje možete dodati vaš dodatni, ovdje imate setup, to sam već rekao, ovdje nisam rekao, pardon, znači every 2 weeks, svaka 2 tjedna, i ovdje imate samo oni koji nisu još poslani i all available at time of submission, znači ja postavim na ovaj dio ovdje. Imate, ovo je bitna isto stavka ovdje, BL indexer, evo ga, ovdje je indexing complete, znači to mi sve. BL indexer je jedna opcija koja vam daje ABC3K backlink service i on vam za moju opciju koju sam ja odabrao, znači mjesečno 2000, znači backlink allowed mjesečno 2000, ja imam ih još preostalih 970, što se događa? Unesem backlink, ovdje unesem moj backlink, naprijed napisao sam blog o koji ima backlink adresu na moju web stranicu. I tu taj link bloga unesem u ovaj URL, znači www, na primjer blog spotrrt i tako dalje. I
broj kopija i kliknem na add backlink i on će mi objaviti, znači u najkraćem mogućem roku ću imati backlinkove sa te web stranice indeksirane. I to garantira mjesečno 18 do 20 backlinkova. O, idemo dalje, znači imamo alert, znači to je alert your link has been declined, znam zašto, jer jednu stavku sam fullo. Imate opciju help, imate opciju promote, isto znači promovirati isti sistem, news, znači cijeli taj sistem je u stvari jedan cijeli grup backlinkova. No, kako on u stvari radi, sad ćemo objasniti kako on u stvari radi. Idemo na appearance widget, sad ću kliknuti na widgete. Samo da učita, radim sa mobilne veze. Evo ga, znači ABC widget. ABC widget, to je taj backlink. Morate ga ugraditi, znači njega morate ugraditi u widgete sa bilo koje strane kog imate WordPress blog. Jednom kad ga ugradite, on izgleda ovako, sad ću vam pokazati. Znači idemo visit site, pokazat ću vam kako site u biti moj izgleda, znači moja sniper stranica. Evo ga, znači ovo sam ja, vidite sam to ja. U stvari, evo, znači sa strane sam stavio widgete. Evo ga, cool articles, stavio sam ih pod cool articles. Ovdje se pojavljuju linkovi sa drugih znači, vlasnika ABC plugina koji njihove linkove isto tako ugrađuju kao i ja. Što se događa? Moji linkovi se ovdje neće naći, naći se njihovi i to automatski šalje na njihove web stranice. No, njihove web stranice, znači njihove stranice isto kao i moja, imat će moje backlinkove koji će mi vraćati promet nazad. I tako kad jednom uskladite cijeli taj sistem backlinkova, stranica vam u nevjerojatno brzom roku dođe na prva mjesta Google tražilice, ako ste odabrali pravu ključnu riječ, znači može i sa nekom falšom ključnom riječi i sa velikom konkurencijom, no ako odaberete pravu po sniper sistemu, dođete u jako kratkom vremenu do prvih pozicija na Google. Znači ovo je jako profitabilan sistem zarade koji možete, no taj sistem košta, znači taj sistem nije besplatan, on ima svoju cijenu, no možete na kraju vidjeti da li vam se uopće isplati dati $27 mjesečno u zamjenu za nekoliko tisuća dolara. Da, dobro ste čuli, nekoliko tisuća dolara, jer moja zarada od prije dva dana bila je 200 i nešto dolara samo na promociji, znači 5 social media jobs sajta koji sam podigao sa ClickBanka. S tim da sam taj sajt isprobao, ja ga i koristim, ne da mi se ga baš puno koristi, jer ja ipak nisam za tako male zarade, no oni koji se zadovoljavaju recimo do 2, 3, čak i 4 tisuće dolara mjesečno, oni mogu to isprobati. Na taj sistem vam radi ABC K3 Network. Evo ga, to je taj dio, znači to je taj widget koji morate prebaciti ovdje. I kad jednom kada ga prebacite, on postane live. I tako svako toliko kad postavite neki bilo koji blog na bilo koju stranicu, automatski preuzmete link i postavite ga na ABC 3000 K3 Network. Ja još imam unused link 1343 za ovaj mjesec i to ću iskoristiti jako brzo. Znači još jedan put linkove dodate, ako ne znate kako se dodaju linkovi, kliknite na help. Automatski vam prikaže cijeli sistem kako u biti cijeli postupak kako radi. Evo, pustit ću vam samo malo da vidite kako se radi. Evo ga, to je znači to, pustim samo malo čisto toliko da vidite kako to sve radi, znači aktivni su mi svi linkovi, kopije i na taj način, znači meni stranica u stvari ni ne treba biti na prvim mjestima Googlea, promet dolazi i sa ostalih stranica gdje se nalaze moji linkovi, kao recimo gdje sam, evo StatPress, znači ću još jedan put na StatPress plugin da prikažem kako, evo ga, znači this month, znači 549 posjeta, page view, visitors, a kreirana stranica je točno 20. Znači od tog istog dana, znači imamo tu, vidite, pogledajte koliko 1086 page view,
52 Visitors, znači Spy, 19 Spidera, Feats, znači vidite da statistika je jako, jako, jako povoljna. Evo, tako vam radi taj ABC 3000K3 plugin. Hvala vam na pažnji, na pozornosti i čujemo se uskoro.